Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji. U emisiji Papa s nama i ove srijede možete pratiti opću audijenciju sa Trga Svetoga Petra u Vatikanu, kao i papinu katehezu, te putem Laudato televizije primiti papin apostolski blagoslov. A da bismo Svetoga Oca danas razumjeli na hrvatski jezik i da bismo njegovu katehezu mogli aktualizirati, pomoći će nam naš stručni suradnik u ovoj emisiji, fra Miljenko Hontić, hvaljen Isus i Marija. Uvijek je dobro vas našao i lijepi pozdrav svima koji nas prate. Hvala vam što, unatoč svim obavezama koje imate kao provincijal Hrvatske Franjevačke provincije Svetog Jeronima, Franjevaca Konventualaca, nađete vrijeme i za gledatelje Laudato televizije, ali evo, neposredno pred početak ovog uključenja baš smo zaključili kako nam nedostaje ovaj susret uživo sa Trga Svetoga Petra. Da, ja sam imao sreću da sam bio 12 godina u Rimu kao generalni definitor i onda sam imao često prilike usudjelovati u živo. A evo sad više toga nema, ali dobro, doće vrijeme i za to. Ali uvijek ćete zapravo do kraja života nositi onaj bitan trenutak kao svoj pečat tko vas je zaredio za svećenika, jel? Da, to je posebna bila milost, neočekivana. Evo da kad sam bio student u Rimu, imao sam milost da me zaredi sveti Ivan Pavao II. Papa. Svetac vas je zaredio. To je milost, ali čini mi se i obaveza, Miljenko. Da, da, i odgovornost. Idemo sada zajedno početi sa svim sudionicima ovaj susret znakom križa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir s vama. I s duhom tvojim. Na početku susreta, biblijski odlomak. Dagli atti degli apostoli. Iz dijela apostolskih. Kad je Petar uzišao u Jeruzalem, uzeše mu obrezanici prigovarati rekavši: ušao si, dobacivah u kuću k ljudima neobrazenima i jeo s njima. Onda započe Petar te im izloži sve po redu govoreći: tek sam počeo govoriti kad se Duh Sveti spustio na njih, kao što se u početku spustio na nas. Ako im je dakle Bog dao isti dar kao i nama koji povjerova smo u Gospodina Isusa Krista, ko sam ja da bih se smio oprijeti Bogu? Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Prije nego što aktualiziram ovaj biblijski odlomak, poštovani gledatelji, samo jedan kratak podsjetnik. Papa je u nizu kateheza o žaru evangelizacije, o apostolskom žaru kojega nose i blaženici, i sveci, i vjernici, laici. Prije tjedan dana papa nam je govorio o svetom Charlesu de Foucaultu. To je jedan svetac prve polovice 20. stoljeća koji je otkrio Isusa i sve ostavio zbog njega, otišao u pustinju u Saharu. Dakle, u skrovitosti, bez ikakvog tehnološkog napretka ičega, vjerovao je da sama prisutnost euharistijskog Isusa evangelizira i zapravo je rekao da je Krist prvi evangelizator. Papa Franjo prošle srijede ovoga sveca predstavio je kao apostola blagosti i sveopćega brata svima, živio je od Euharistije i na poseban način bio štovatelj presvetog srca Isusova. Po tome je sveti Charles de Foucault nekako blizak i vama Franjevcima, fra Miljenko, jer prvi je sveti Franjo htio biti brat svima, jel? Ne samo svojoj braći, nego je to jedno sveopće bratstvo koje zahvaća puno šire od onoga što mi nekako možemo na prvu zaključiti. Da, rekao bih da ti sveci su posebno doživjeli svijest da imamo jednog oca. I ta svijest onda nužno iz toga proizlazi da svakog čovjeka smatramo svojim bratom, svojom sestrom. Evo da, to je bilo i kod Charlesa de Foucaulta, još prije evo kod našeg Franje. I nama Franjevcima je zapravo to jedna od najbitnijih karakteristika naše karizme. Živjeti to bratstvo. Jer onda ako živimo to bratstvo, iz toga proizlazi svako dobro. Posebno mir, ako dakle svakoga poštujemo, prihvaćamo kao svoju braću, onda ćemo se i brinuti za njih, dakle solidarnost, osjećaj za one najpotrebnije. Evo tu je sveti Franjo bio, ali i Charles de Foucault isto tako, bili su osjetljivi na te stvari koje su, ja bih rekao, evo, temeljne, koje proizlaze iz presvetog trojstva. Ta ljubav, zajednica ljubavi
koja evo, na neki način onda daje i nama kršćanima da po Kristovu duhu živimo to ovdje na zemlji. Kada se kaže sveopći brat svima, sveopće bratstvo, to ne znači odreći se vlastitog identiteta. Primjerice, za nas, kršćane katolike, izgubiti vjernost Kristu, pripadnost crkvi, ako želimo biti braća i onima koji nisu kršćani. Upravo tako. Da bi nekoga mogli poštivati kao brata i sestru, da bi mogli biti svjesni da smo djece jednog oca, treba imati dosta čist taj identitet, tko sam ja. I upravo što više smo svjesni tko smo, da smo djeca Božja, da smo braća i sestre, onda dakle nećemo brisati svoj identitet, nego poštujući sebe, značimo poštivati druge, prihvaćati ih drugačijima, ali evo u tom zajedništvu ljubavi, u tom zajedništvu bratstva i sestrinstva. To je ono što zapravo želi provesti Papa Franjo. Mnogim, naime, pogotovo iz crkve, pomalo i prigovaraju zašto ide toliko u susret drugima, zašto želi moliti s drugima, zašto su mu drugi toliko važni. Pa evo sada i za petak je Papa pozvao cijeli svijet u stvari na molitvu za mir i kršćane, ali i predstavnike drugih vjera. To ne znači da on zaniječe snagu Isusa Krista i uopće sebe kao poglavara katoličke crkve. Naravno, jer zapravo to je nauk Isusa Krista. On, sjećamo se u Evanđelju, Isus više puta to jako naglašava, što god učiniste jednome od ove moje najmanje braće ili tko je moj bližnji. Dakle, to je onaj u potrebi. Dakle, ne treba nikoga sortirati po nekim etiketama, nego prepoznati upravo čovjeka kao svoga brata, svoju sestru u tom Božjim duhu. Ali, evo, posebno, kažem, što će kršćani biti svjesni svog identiteta, da smo Kristovi, jer kršćani znači biti Kristov, to ćemo i moći bolje živjeti to sveopće bratstvo. Da bismo dakle išli u susret drugima, treba raditi definitivno na sebi, a spominjući se sveca od prošle srijede, još ćemo reći da je on išao u susret drugima koji nisu poznavali Krista niti kulturu uopće u kojoj je rođeno kršćanstvo i prilagodio je sve tekstove i biblijske i liturgijske, recimo jeziku Tuarega, da bi razumjeli Kristovu poruku. Dakle, koja je poruka onoga tko nosi Isusa Krista? Približiti se čovjeku, znati sve o sebi i svom identitetu da bismo to mogli prenijeti drugima. To je jedan veliki izazov, apostolat, ali s Isusom Kristom je to moguće. Evo, naš Charles de Foucault pustio Isusa da djeluje u tišini, provodio je čak do 12 sati dnevno u molitvi da bi onda mogao s Isusom ići u susret drugima, a potaknut njegovim primjerom, Papa Franjo je rekao da svaki kršćanin može biti apostol i da svećenici moraju imati blizu sebe laike koji mogu evangelizirati bliskošću, ljubavi i milosrđa. Dakle, svi smo zajedno na ovome putu. Sveti Charles de Foucault prenosio je ljepotu evanđelja kroz apostolat blagosti i u želji da bude sveopći brat svima. U ovim dijelima apostolskim, u ovom odlomku, samo kratko vidimo prigovor Petru. Dakle, on se po mišljenju prvih zajednica u kojima je bio trebao družiti samo s istomišljenicima, odnosno obrezanicima, ali on je imao dobar razlog proširiti te svoje susrete i prema onima koji nisu obrezani. Naravno, evo to, ja bih rekao, uvijek postoji ta jedna napast da se mi, Kristovi učenici, zatvorimo u jedan krug sa nastojanjem da se sačuvamo od bilo kakvih razvodnjavanja i tako dalje. Međutim, ono što ste spomenuli malo prije, kao što je Charles de Foucault, kao što su toliki sveci provodili vrijeme s Kristom, s gospodinom, evo to onda daje tu jednu sigurnost i onda se ne treba više bojati ako smo s Kristom da bi izgubili svoj identitet, nego onda toga Krista treba donijeti. Tako i Petar bio potaknut Duhom Svetim da ide i ovima drugima. Tako. Evo, poslušajmo sada što će nam Papa danas govoriti. Draga braćo i sestre, želim vam dobar dan. Danas ću vam govoriti o dvoje braće, vrlo poznatih na kršćanskom istoku, poznati do te mjere da su ih prozvali apostolima Slavena. Radi se o svetom Čirilu i Metodu.
rođeni u Grčkoj u 9. stoljeću, aristokratskoj obitelji, odriču se političke karijere kako bi se posvetili monaškom životu. Ali njihov san o životu u povučenosti ne traje dugo. Poslani su kao misionari u Veliku Moravsku, koja je u to vrijeme uključivala različite narode, već djelomično evangelizirane, ali u kojima su preživljavali mnogi poganski običaji i tradicije. Njihov vladar je tražio učitelje koji bi objasnili kršćansku vjeru na njihovom jeziku. Prva zadaća svetog Čirila i Metoda bila je dakle dubinski proučiti kulturu tih naroda. Evo, taj kaže, pripjev, treba, vjera treba biti inkulturirana. Kaže, važna inkulturacija vjere. Sveti Čiril je upitao, da li oni imaju neku abecedu? Odgovorili su mu da nemaju, a on je odgovorio, tko može pisati govor na vodi? U stvari, za navještenje evanđelja i za molitvu potreban je pravi, prikladan, specifičan alat. Tako on stvara abecedu glagoljice, prevodi Bibliju i liturgijske tekstove. Tada ljudi počinju osjećati da ta kršćanska vjera više nije tuđa, već postaje inkulturirana, postaje njihova vjera, koja se govori na njihovom materinjem jeziku. Razmislite, dva grčka redovnika koji daju abecedu Slavenima. Upravo je ovo otvaranje srca ukorijenilo evanđelje među njima. Dakle, bili su hrabri ta dvojica, sveti Čiril i Metod. Ubrzo, međutim, započinju protivljenja od nekih Latina koji osjećaju da im se oduzimlje monopol propovjedanja među Slavenima. Evo, uvijek postoje te borbe u crkvi. Nažalost, toga uvijek bude. Njihov prigovor je religiozan, ali samo na izgled. Boga se ne može slaviti, kažu, bilo kako, nego samo na tri jezika napisana na križu koja su bila hebrejski, grčki i latinski. Ali Čiril, sveti Čiril, snažno odgovara, Bog želi da ga svaki narod hvali na svom jeziku. Zajedno s bratom Metodom priziva se na papu i on odobrava njihove liturgijske tekstove na slavenskom jeziku. I on ih čak postavlja na oltar crkve Svete Marije Velike i pjeva pohvale Gospodnje upravo iz tih knjiga na tom jeziku. Vidite kako su bili dobri. Čiril umire nakon nekoliko dana. Njegove relikve su još uvijek čuvane i štovane u Rimu, u bazilici Svetog Klementa. Metod je pak bio zaređen za biskupa i poslan na teritoriju Slavena. Oni će morati puno pretrpjeti, bit će također i u zatvoru. Ali, braćo i sestre, mi znamo da Božja riječ nije okovana i da se širi među tim narodima. Gledajući, dakle, svjedočanstvo ove dvojice evangelizatora, koje je sveti Ivan Pavao II. Želio kao suzaštitnike Europe i o kome je napisao i encikliku pod nazivom Slavenski apostoli, želimo sada razmišljati o tri važna aspekta. Prije svega, jedinstvo. Grci, Papa, Slaveni, dakle, u to vrijeme u Europi je bilo nepodijeljeno kršćanstvo koje je surađivalo na evangelizaciji. Drugi aspekt važan je inkulturacija. Evangelizacija, kultura su usko povezani. Zašto u tim zemljama nije dobro funkcioniralo kršćanstvo, propovijedanje? Dakle, moraju biti povezane kultura i evangelizacija. Evanđelje treba biti inkulturirano. I također, i kaže, zadnji aspekt je sloboda. Sloboda treba biti uvijek poduprta hrabrošću.
Kaže, osoba je slobodna koliko je hrabra. Draga braćo i sestre, molimo svetog Cirila i Metoda da i mi budemo oruđe slobode u ljubavi za sve narode, da budemo ponizni. Želim vam dobru molitvu i dobro služenje. Hvala. Evo, to je bio papin nagovor, njegova kateheza gdje nam je predstavio apostole evangelizatore Slavena. Papa Franjo je današnju katehezu malo skratio u odnosu na predviđeni tekst, ali zapravo rekao je ono najbitnije, a mislim da bismo i mi kao hrvatski narod trebali biti ponosni na baštinu Cirila i Metoda, ne samo što je čuvaju naši Franjevci, nego zato što smo jedini narod koji je sačuvao to pismo koje je Cirilo sastavio, dakle glagoljicu i što je i danas imamo sačuvanu, drugi su nekako zanemarili. Taj bitni dio povijesti, govorimo o apostolima Slavena, dakle iz 9. stoljeća. Njihovo je djelovanje potvrđeno 880. godine. Naime, papa Ivan VIII. Potvrdio je slavensko bogoslužje koje su oni donijeli među slavenske narode, a papa Franjo je u svojoj katehezi citirao i svetog papu Ivana Pavla II. Koji je Cirila i Metoda proglasio uz svetoga Benedikta i zaštitnicima Europe i posvetio im je 4. encikliku u svom pontifikatu, gdje je među ostalim napisao da bi evanđelske istine mogli prevesti na novi jezik, morali su shvatiti unutarnji svijet onih kojima su se spremali navješćivati Božju riječ, te se služiti slikama i pojmovima na koje su oni bili navikli. Nastavljamo zapravo, Framiljenko, ovdje temu koju smo počeli sa svetim Šarlom de Foucaultom, koliko je bitno u svom identitetu biti čvrst, ali i otvoreno ići u susret drugome, razumjeti ga da bismo se njegovim jezikom mogli poslužiti. Ja bih rekao da to jedno drugo podupire. Koliko je neko iskreniji, svjesniji kršćanin, koliko je više povezan s Kristom, toliko će biti bolji evangelizator, osjetljiv na one drugačije. Jer mi kao kršćani pozvani smo donijeti Krista upravo onima koji ga nisu upoznali. Sveti Cirilo i Metod, evangelizatori i pismotvorci, tako ih možemo na neki način nazvati. Ali sjajno mi je ono pitanje s početka papine kateheze, ima li taj narod uopće svoje pismo? Nema. Pa hoćemo li na vodi pisati? Jel? Da, lijepo je to evo, papa primijetio, a u svoje vrijeme Sveti Cirilo je to tada rekao da bi doista čovjek mogao evangelizirati, prenositi radosnu vijest, da bi mogao moliti, da bi mogao evo, hvaliti Boga, potrebno imati i svoje pismo. Teško je slaviti Boga na nekom stranom jeziku. Ipak ono materinje je puno prisnije srcu i zapravo za taj osobni susret s Bogom doista je potrebno onda imati i svoj jezik i svoje pismo. I to su evo doista genijalno primijetili ta dvojica svetih evangelizatora, sveti Cirilo i Metod. I evo osim dakle, što su donijeli Krista, donijeli su ljudima i novu abecedu, alfabeta i kulturu, možemo reći. Bitno je dakle, sa grčkoga su na slavenski jezik prenijeli sveto pismo i bogoslužne knjige da bismo se mogli zaista razumijeti u liturgiji, a ne samo promatrati što svećenik govori. Ovo je 9. stoljeće, a u 20. stoljeću bio je drugi Vatikanski sabor koji je dopustio upotrebu narodnog jezika u liturgiji. Koliko su oni zapravo preteče onoga čemu smo recimo to tako mi svjedoci? Da, tu se vidi ta doista, ja bih rekao, genijalnost i svetost te dvojice slavenskih apostola, da su doista shvatili što je važno za donijeti Isusa Krista za na neki način pravi navještaj evanđelja. A to je evo, da se iskreno može razumjeti i shvatiti sama poruka evanđelja na svome materinjem jeziku.
Nema sumnje, postavili su temelj slavenskoj pismenosti i mi smo i danas baštinici toga i nekako se, zahvaljujući evo Franjevcima, trećorecima, glagoljašima, ponovno otkriva ljepota glagoljice. Vi si naravno, braća Franjevci, niste konkurencija, ali to je njihov specifikum, jel? Je, oni su zapravo se posvetili upravo tome da budu čuvari toga našeg pisma do dana današnjeg. I evo oni i dan danas u svojim samostanima gaje, njeguju taj jezik, starohrvatski ili kako neki kažu staroslavenski, ali to je baš starohrvatski i upotrebljavaju to pismo, glagoljicu do dana današnjega. Naravno, ne uvijek, ali u nekim, evo, nastoje da se to ne zaboravi. Zašto baš Ćiril i Metod? Naime, njima je mama bila Slavenka, oni su poznavali i slavenski jezik, poznavali su kulturu i zato su i odabrani da idu u ovu misiju. Međutim, ne smijemo zaboraviti to, onako malo u širem životopisu, vidimo da su prije ove misije bili su se povukli u samostan, u tišinu i doslovno iz poslušnosti papi krenuli su u ovu misiju. Nisu oni tražili biti zvijezde Evrope tadašnjega vremena. Evo, to je, ja bih rekao, ljepota i bit jednog redovnika, a rekao bih onda i svakog kršćanina, biti otvoren Duhu Božjemu. Ako me Duh Sveti preko, evo, pape, biskupa, redovničkih poglavara poziva negdje gdje možda nisam ni planirao, niti mi se baš ide, ali evo, odazvati se na to, evo, to je svetost. To je onda, ja bih rekao, i provjera identiteta i kvalitete jednog vjerskog života. Da sam ja spreman odreći se svoga. Evo, to je bila i blažena djevica Marija. Ostavila je svoje projekte i rekla, evo me, Gospodine, neka mi bude po tvojoj riječi. To je bio i Sveti Franjo, evo, to su uglavnom svi sveci. I to je garancija uspjeha navješta evanđelja. Biti oruđe u Božjim rukama. Tadašnja Evropa je bila drugačije podijeljena zemljopisno nego li je to danas. Dakle, imamo Moravsku, imamo Panoniju, ali imamo i suprotstavljanje njemačkog klera, kojemu je to bilo nezamislivo da dolazi neki novi jezik i neko novo pismo. I koliko god su bili otvoreni misiji Ćiril i Metod, oni su morali pred papom opravdavati to što rade, jer stalno su primali optužbe na svoj račun. Da, evo, to je ta crkvena dimenzija. Njemački kler je isto dio crkve bio. Naravno. I ja ne bih sad njih tako kritizirao, jer teško je kritizirati nekoga sa tako velikim odmakom u povijesti. Ali činjenica je da se evo i u crkvi dogodi, ako se čovjek na neki način veže uz jedan stil života, jednu strukturu, bila ona ne znam koje vrste, opasno je da se može evo ostati možda zatvoren. A kažem, što i papa to stalno naglašava, kršćanstvo, Božji duh je otvoren. On otvara, on ne zatvara. I zanimljivo je to kako su oni, dakle, u tom svome razmišljanju zaključili da je moguće evangelizirati samo na tri jezika i to upravo ona na kojem bio natpis Isus Krist, kralj židovski, na kojem bio raspet, dakle, hebrejski, grčki i latinski. Međutim, evo, ljudi koji su bili otvoreni Duhu Božjemu, kao Sveti Ćiril je rekao, ne, Duh Sveti želi da se na svim jezicima slavi Boga. Evo, to i danas trebamo shvatiti i odnosno ne prisvajati sebi sve znanje, nego uvijek dopustiti da budemo otvoreni Duhu Božjemu. Evo, osjetljivi što Duh traži danas evo od nas. Evo, ta jedna trajna, što je rekao i Papa, inkulturacija, sloboda, ali onda i jedinstvo. Evo. Ali Bog je, recimo, dopustio da Metoda upravo ovi njemački biskupi smjeste u tamnicu i to više od 2 godine, da bi nakon toga on ponovno svoje poslanje branio pred papom i da bi papa službeno odobrio slavensko bogoslužje. Dakle, možda da te tamnice nije bilo, da toga progona nije bilo, ne bismo imali crno na bijelo o slavenskom bogoslužju još 880. godine. Pa sigurno, evo, to je, tu se vidi svetost Svetog Metoda, da je on radije prihvatio biti zatvoren i krivo optužen, evo opet kao njegov učitelj Isus Krist, ali ostao u jedinstvu.
recimo, mogao i on se odijeliti i reći idem ja svojim putem, ne želim imati s vama ništa. Ne treba meni ovel. Da, tako je, da. To nije kršćanstvo. Ali on je bio strpljiv. I vjerojatno on to svoje progonstvo, taj svoj zatvor i muku prikazao evo da je ipak istina pobjedila i da je to onda donijelo vrlo bogate i lijepe plodove i za crkvu, a onda i za narode u Evropi tadašnje. Možemo samo zamisliti koliko je bilo iznenađujuće kada je Ćiril u obranu njihovoga poslanja rekao da Bog želi da ga svaki narod hvali na svojemu jeziku. Tada imali smo ova tri jezika, kao što ste rekli, što nam je papa skrenuo pozornost i sada dolazi nešto novo. Koliko je uopće za prihvaćanje nečeg novog u crkvi potrebno vremena da sjedne, da Duh Sveti otvori srca za takve stvari, da dopusti ovakve, na prvi pogled gledano, i padove i tamnice i ovo i ono, da bi stvarno moglo opstati evo do današnjih dana? Pa upravo evo to je i danas veliki izazov za nas kršćane, da produbimo svoju vezu s Gospodinom kako bi mogli onda bolje čuti evo što je volja Božja, što je dobro, kako kaže Sveti Pavao, Bogu milo, savršeno. A to ne ide ako nismo povezani s Gospodinom, ako se ne trudimo slušati. Dakle, u današnjem svijetu te jedne prevelike aktivnosti, prevelike komunikacija, potrebno je malo sabranosti, šutnje, tog osjećaja za slušanje Duha Svetoga. Vi ste poglavar, dakle, provincijal jedne provincije, bili ste i u definitoriju reda. Dakle, recimo to tako, ljudski gledano, hijerarhijski visoko pozicionirani unutar svoje zajednice. Kada dođe neki novi prijedlog, nešto što još nismo imali, kako vi, braćo, reagirate? Obično ljudi na neku novost, onako s oprezom, pa što ti hoćeš, pa koji je tvoj interes, pa ovdje čini mi se da imamo potpuno drugačiju priču. Da, evo, kod nas konkretno u redovničkim zajednicama mi imamo naše takozvane bratske kapitule na kojima evo, dođu te nove teme, izlože se i zajedno onda evo, uz svjetlo Duha Svetoga pokušamo razabrati je li to doista pravi put ili možda koji puta znade biti da baš i nije nešto, nije svaka novost ili novotarija nešto vrijedno i korisno, nego treba doista u tom svjetlu Duha Božjega razlučivati. Talijani to lijepo kažu, fare discernimento. Pod svjetlom Duha Svetoga razmišljati. I tu, evo, to je i sinoda o sinodalnosti. Čuti jedne i druge u svjetlu Duha Svetoga. I razlučiti. I razlučiti, i zaista razlučiti. Je, evo, spominjete Duha Svetoga. Dakle, nije volja to jednog poglavara zato što mu se netko sviđa ili mu se ne sviđa, nego zaista se gleda jedno šire dobro kontekst zajednice i dugoročno što bi i kako moglo biti, ali u molitvi. Zato ne možemo dobiti odgovore od danas do sutra za neke stvari, ili? Tako, i to, tu isto trebamo paziti da mi smo često skloni ako nam dođe neka ideja i složi se nas nekoliko za neku ideju, ajmo to jer to nam se čini praktičnije, ne znam kako. Međutim, evo, treba biti tu oprezan, polako, dati, što ste vi rekli, vremena za svaku ideju, svaki novu misao, da vidimo je li to to ili možda nešto drugo. To znači ako iz crkve dobijemo odgovor, neka pričekamo, nije to zato što nas diskretno stavljaju sa strane, nego zaista neke stvari trebaju svjetlo Duha Svetoga. Ako su Božje, nikad neće zakasniti. Jel? Tako je, sve treba gledati i dobro i manje dobro u svjetlo Duha Svetoga i onda će to donijeti svoje plodove. Pogledajmo još ova tri naglaska koja je Papa ukratko spomenuo uz Ćirila i Metoda. Što je bitno gledati uz njihovu misiju? Jedinstvo, inkulturaciju i slobodu. Mi smo danas toliko podijeljeni unutar kršćanskih zajednica, unutar duhovnih zajednica, pokreta, da je to čudo jedno. Evo, Papa ovdje spominje i Grci, i Papa, i Slaveni, svi zajedno u toj jednoj misiji. Ali nije to lako. Da, Papa je preskočio jedan dio teksta koji je bio pripremio, malo je skratio, i on tamo kaže da razlomljeni Krist je zapravo kod onih kojima navješćujemo evanđelje skandal. Dakle, ako mi navješćujemo onoga koji nas poziva na jedinstvo, a sami to ne živimo, onda je to kontraproduktivno. Evo, zato je važno da radimo oko toga jedinstva,
A to počinje ono što smo spominjali malo prije, mojim poštovanjem prema onome drugome, drugačijem, različitom od mene, da i u njemu prepoznam ono bitno, gdje smo jedno, a to je da smo djeca Božja, a onda ćemo te razlike vidjeti kako da ih iskoristimo da nas, ne da nas dijele, nego da nas međusobno obogate. Evo, to je isto trajni izazov i trajni poziv nama kršćanima da se trudimo graditi to jedinstvo, a ne dijeliti. Znamo ko dijeli. Tako je. Da. Dakle, ako smo zajedno i ako nešto zajedno izgrađujemo, to je Božji put. Druga točka je inkulturacija. Evo, nekako smo u misijskom mjesecu, proslavili smo misijsku nedjelju, sada 22. Misionari, čini mi se, najbolje razumiju ovaj pojam inkulturacije, evanđelja u određeni jezik, narod i slično. Ali opet sa dozom razboritosti i razlučivanja ne mogu se svi elementi nekih kultura pokršćaniti, recimo to tako. Da. Da, tu isto treba velika mudrost i svjetlo Duha Svetoga, ali svakako ono što je bitno za inkulturaciju jest da se stvori to jedno povjerenje između onoga koji dolazi izvana i onoga koji prima, evo, preko njega radosnu vijest. Da, a to se stvara tek onda kada ja prihvaćam njega kao takvog, kada se trudim upoznati njegovu kulturu, shvatiti ju, razumjeti i onda tu se, kad se čovjek nađe s drugim, mogu mu navijestiti i Krista, odnosno radosnu vijest. I treća točka na koju je Papa skrenuo pažnju, to je sloboda. I ono što je Papa rekao, Ćiril i Metod su zaista hrabro krenuli u nepoznato. Znači, ljudi ih ne razumiju, ne znaju ni pisat, ni čitat, a kamo li čitat Sveto pismo ili razumjeti bogoslužje. Dakle, to je stvarno bilo hrabro, bez ikakve sigurnosti i pripreme terena. Naravno, dakle, zanimljivo je primijetiti, evo, da su se oni najprije bili posvetili samotnjačkom životu u monaštvu, dakle u molitvi, razmatranju Božje riječi i evo slavljenju, hvaljenju Boga. I ja bih rekao, to je uvijek taj preduvjet da bi se onda moglo slobodno navještati Isusa Krista bez straha, bez nekih obzira što će mi to donijeti, kako ću se snalaziti i tako dalje. Dakle, evo, čuli smo da je Sveti Metod bio i zatvoren, bio u zatvoru, ali ostao je slobodan i ta Božja riječ nije bila zatvorena jer je živio tu slobodu. Nije mu bilo bitno ni za svoj život jer njegov oslonac bio je Krist koji je, kako kaže Pavao, za slobodu, Krist nas oslobodi. I Papa nas potiče, evo, da nam apostoli Slavena budu instrument slobode u ljubavi za druge. Dakle, sloboda u ljubavi za druge u prijevodu bez vlastitih interesa, a mi tu riječ interes danas čujemo i u crkvi i izvan crkve, prečesto. Da, toga se treba čuvati da ne podlegnemo tim nekim svojim osobnim interesima, nego uvijek gledati što je Božja volja, koji je Božji interes u svemu tome. I opet se vraća na ono, e onda ja se tu stavljam Bogu na raspolaganje, ja tu postajem njegovo oruđe. Dakle, nisam ja taj koji ću nešto provesti svoje, nego samo ću biti oruđe preko kojeg će Bog provesti svoje, a ne moje. Evo. I mi ćemo biti oruđe mira, odnosno molitve za mir. Poštovani gledatelji, vjerujem da ste, ako ste nas pratili prošle srijede, primijetili da nas je Papa pozvao da u petak, 27. listopada, budemo zaista oni koji će moliti za mir u cijelome svijetu, kako u napačenoj Ukrajini, tako i na Bliskom istoku. Sveti Otac je odredio da taj petak bude dan molitve, pokore i posta za mir. U 18 sati u Bazilici Svetoga Petra u Vatikanu predvolit će on osobno molitvu za mir. A u tu je molitvu pozvao i katolike, i kršćane drugih zajednica, i predstavnike drugih religija, i sve one kojima je mir na srcu, jer rat
nasilje definitivno nije opcija da se dođe do mira. Među ostalim, evo, Papa je pozvao i mjesne crkve da imaju različite inicijative na ovu temu, a kaže Sveti Otac, rat, svi ratovi na svijetu, mislim i na napačenu Ukrajinu, jesu poraz. Rat je uvijek poraz, to je uništenje ljudskog bratstva. Braćo, zaustavite se, zaustavite se. Dakle, to je poziv od prošle srijede i ja vjerujem da ćete i vi u svom duhovnom životu moći dati svoj doprinos ovoj molitvi za mir. Mi ovdje, fra Miljenko, imamo inicijativu jedinstva, inkulturacije, slobode, izgradnje. Što se to danas događa u svijetu, konkretno za nas na najsvetijim mjestima, da bukti ta mržnja, da bukti to zlo, da više uopće govora o miru, inicijativa o miru i nema. Svako traži neko svoje pravo. Toliko je razdijeljeno, toliko je nepravde posijano koja se samo još više i više učvršćuje. Ja mislim da je to upravo ono što smo malo prije rekli, kada čovjek ili pojedine grupacije na prvo mjesto stave samo svoj interes, ne gledajući interes drugih osoba ili drugih naroda. I naravno onda kada ja gledam samo sebe, svoje interese, a ne gledam druge, onda će tu doći do konflikta, do sukoba. Evo, mislim da nam upravo to treba veće uvažavanje, više obzira jednih prema drugima i opet to svjetlo Duha Svetoga. Jer kad bi se svi vratili na to iskonsko da smo braća i sestre, mislim da nikad ne bi bilo ratova. Ali eto, često se udaljimo od toga ideala, budemo zarobljeni tim svojim nekim interesima, želimo to ostvariti, to staviti na prvo mjesto, ne obazirući se na nikoga i ništa. E naravno onda da tu vrijeđamo drugoga, kada gazimo njegov identitet ili njegove interese. I naravno tu opet ti interese se sukobljavaju i dolazi do tih sukoba. No i u ovoj velikoj patnji, evo i humanitarnoj katastrofi koja se događa u Gazi, postoje upaljene svjetiljke nade. Vijesti koje primamo iz Gaze, poštovani gledatelji, zapravo su dirljive. Na sjevernom području Gaze postoji jedna katolička župa, župa Svete obitelji, i oni svjedoče kako noću u crkvi ljudi spavaju. Ne moraju samo biti katolici, mogu biti bilo koji. Njih otprilike oko 700 noćima spava u crkvi. To je jedino mjesto gdje se ljudi mogu sakriti. I sad tu dolazimo do onog sveopćeg bratstva. Nećemo se dijeliti, nećemo birati tko je tko, nego zaista svima pružiti utočište. Evo, župnik u Gazi, velečasni Gabriel Romanelli, kaže da je stanje sve kritičnije, ali ovdje se osjeća kao prva kršćanska zajednica gdje zaista ljudi dijele sve što imaju da spase živote i da budu braća jedni drugima. Dakle, u moru tuge i katastrofe, evo upaljene jedne male svjetiljke u sjevernoj Gazi. Čuli smo čak kako neki kršćani, pravoslavni, katoličke crkve nisu htjeli napustiti ta mjesta, iako su bili pozvani na evakuaciju, nego su odlučili ostati tu, biti zajedno i moliti. I evo, zahvaljujući, ja kažem, uvijek u povijesti tim, kako vi kažete, malim svjetiljkama, ipak se, ja bih rekao, svijet očuva od one veće i gore katastrofe, jer što bi bilo da nemamo njih, da nema evo nas koji molimo svaki dan za mir u svijetu, tako da evo, vjerujem da će i to svjedočanstvo potaknuti još neke da se i oni okrenu evo tom nastojanju oko mira i molitvi evo Božje snage da se opet vrati mir među te narode koji su evo zavađeni. Evo, jeruzalemski latinski patrijarh kardinal Pier Battista Pizzaballa jučer je poslao jedno pastirsko pismo u kojem među ostalim kaže nasilje neće riješiti probleme, već izazvati nove. Dakle, vrtlog nasilja se treba zaustaviti. Fra Miljenko, vi u svojoj zajednici redovničkoj kroz povijest baštinite zaista sve te likove koji su nas učili kako djelovati u ovom času. Evo, više puta ovih dana spominjala sam svetog Maksimilijana Kolbea i njegovu molitvu da Bog zaustavi zlu volju ljudi. Dakle, ne može dokinuti slobodnu volju izbora dobra ili zla, ali da zaustavi, da ne ide više u zlo. Da, Bog poštuje ljudsku slobodu.
I to je ono kobno često za nas ljude, što u toj slobodnoj volji smo evo spremni prikloniti se zlu i dozvoliti da to zlo onda preko nas uđe u svijet. A doista ti Boži ljudi, pa evo i sveci iz našeg reda, upravo su bili osjetljivi na tu dimenziju tog sveopćeg bratstva i tog nastojanja oko mira, da se zauzimamo upravo zato da to zlo na neki način ne obuzme srce ljudi, nego da evo, približavajući se Kristu i evo, utječući se zagovoru nebeske majke, bezgrešne djevice, da nas evo, ona poučava kako se oduprijeti zlu, kako ostati s Kristom u miru i taj mir onda donositi drugima. Neprestano se kroz naš razgovor i ove franjevačke teme provlači pojam mira. Sutra, 26. listopada, baš kod vas na Svetome Duhu, bit će obilježen Dan Duha Asiza. Samo jedan podsjetnik, radi se o jednom molitvenom projektu kojega je u gradu Svetoga Franje 27. listopada 1986. započeo Papa Ivan Pavao II. Dakle, 86. molitva za mir. Predstavnici kršćanskih i svih drugih religijskih zajednica došli su u grad Svetoga Franje moliti za mir. Od te 86. pa do dana današnjega postavlja se ovo pitanje kako kršćani s nekim drugim mogu moliti za mir. Pramiljenko, evo sad kao Franjevac možete nam objasniti da ne bi bilo više tu nesporazuma. Neki su osporavali snagu Ivana Pavla upravo zbog toga da je stavio kršćanstvo na pladanj duhovnih ponuda cijeloga svijeta, ali čini se ipak da to nije bila njegova nakana i da to nije nakana Duha Asiza. Naravno, mi kršćani znamo da je naša kršćanska vjera jedina ona u kojoj je sva objava Božja i u kojoj je sam Bog zapravo došao k nama, ljudima, da se objavi. I tu je bilo onda tih na neki način prigovora zašto sada stavljati nas na istu razinu s onima koji nemaju to svjetlo vjere kao mi, koji su, možemo reći, na marginama, na periferiji tog susreta s Bogom. Oni su oni koji ga traže, a nama je Bog došao sam. Međutim, upravo, ja bih rekao, tu je naša odgovornost i to opet bilo genijalno od Ivana Pavla II. Da je i na taj način iskoristio evo, da bude evangelizator, da pokaže i tim drugim vjerama da ih mi ne odbacujemo, nego da u njima prepoznajemo svoju braću i sestre. Bez obzira što oni ne vjeruju ili još nisu poznali pravo svjetlo, nego to će biti prilika kad nas susretnu, kada vide tu našu otvorenost, taj naš osjećaj za to bratstvo, tu osjetljivost za građenje mira u svijetu, nema bolje evangelizacije i navještanje evanđelja i Krista drugim religijama nego upravo to svjedočanstvo dobrote Božje. U ostalom, tu riječ mir apsolutno svi mogu razumjeti, bez obzira koja religija, koji narod, koji jezik, taj pojam nam je svima nekako zajednički, pa možemo oko njega graditi zajednički put. To je ono što smo prije govorili. Treba se naći oko tih bitnih stvari koje nas sjedinjavaju, koje su, kao što ste rekli, svima jedinstvene, poznate i preko njih onda možemo graditi to veće jedinstvo i slogu u cijelom svijetu. Kad govorimo o molitvi na način Duha Asiza, to znači da će kršćanin moliti na svoj način, da će Židov moliti na svoj način, da će musliman moliti na svoj način, svome Bogu, recimo to tako uvjetno rečeno, iako mi vjerujemo u jednoga Boga zajedničkoga stvoritelja, ali imamo svoj put dolaska do njega, svoj jezik, kako ćemo to odkomunicirati s njim i to ne bi se trebalo gledati kao uvreda i omalovažavanje ni našeg liturgijskog prostora, zajedničkog prostora. Upravo tako. To je ono što smo spominjali prije. Ulazi u taj prostor inkulturacije. Treba poštivati tog drugog drugačijeg i dozvoliti evo da on u tom svom svijetu kulturi i vjeri može se obratiti Bogu kojega možda evo ne poznaje tako jasno kao mi, ali opet evo tu se zbližavamo i zato je to dobro i preporučljivo.
U ovome trenutku Papa je još pozdravio Poljake, na poseban način nas je podsjetio da se nalazimo u misijskom mjesecu i pozdravio je misionare Poljake, koji su zaista zauzeti, odlični su, kaže Papa, ali mi imamo svoje misionare i misionarke, pa ih lijepo pozdravljamo i Laudato televizija podupire njihov rad, a vjerujem i vi, dragi gledatelji, i pratite njihove vijesti. Papinska misijska djela osobito su zauzeta u promicanju svih aktivnosti naših misionara i misionarki. Tu je i časopis Radosna vijest i u stvari oni su živi svjedoci kako se ostvaruje Božje obećanje onima koji imaju hrabrost i odvažnosti Isusa nositi u krajeve gdje se za Isusa nije čulo ili se za Boga čulo na krivi način ili je toliko nereda da su pozvani unijeti red, odnosno svjetlo Isusa Krista, ali najprije upoznati kulturu, ovo što smo govorili za Čirila i Metoda. Dakle, Duha Siza sutra na Svetome Duhu. Imali smo prethodnih godina i prije potresa, recimo na Kaptolu, ali važno je reći da vi Franjevci različitih provincija i boja habita niste konkurencija ovakvim projektima, niti ni u čemu, jer Duh Svetoga Franje je jedan, Franjo se ne da dijeliti, jel? Tako, evo i ta inicijativa Duha Siza je prilika da se tu još više zbližimo, da se tu još više prepoznamo kao prava braća koje su onda, evo, koje zajedno djeluju i prema drugim religijama, upravo oko tog cilja da molimo za mir, da se zauzimamo za mir. Papa sada misli na tešku situaciju u Palestini i Izraelu. Izraelu, da. Moli da se taoci puste na slobodu. Aspirare in percorsi di pace in Medio Oriente, nella martoriata Ucraina. Također se osvrće na Ukrajinu. Ricordo a tutti voi. Sjećam, podsjećam sve vas da će, evo, preko sutra, petak 27. Živjet ćemo dan posta, pokore i molitve, a u Svetom Petru ćemo se sastati da molimo svi zajedno za mir u svijetu. Nakon ovog apela i podsjetnika, evo, Papa pozdravlja vjernike na talijanskom jeziku, dakle ponovno je pozvao na oslobađanje taoca i na dostavu humanitarne pomoći stradalim područjima, osobito u Gazi gdje je stanje teško. Bolnice su zaista doživjele kolaps. Treba preživjeti ono malo pomoći što dođe prema izvorima koji nam uspijevaju reći o čemu se radi, je zapravo kap u moru. Humanitarna katastrofa je uistinu velikih razmjera. Papa nas poziva da se, dakle, u petak u 18 sati nađemo u molitvi za mir, a da petak kao takav dan provedemo i u postu i u pokori za mir u svijetu. Evo, to je samo jedan papin poticaj. Mislimo na Bliski istok, ali ne smijemo zaboraviti niti Ukrajinu, jer čini se da su ova događanja na Bliskom istoku zaista skrenula pozornost sa naroda koji pati u Ukrajini. I je li sada kome Ukrajina važna, postavlja se to pitanje. Ovo je sada igra moćnika, mislim, ne možemo to skrivati. Nepravda je velika i koliko zapravo ti reflektori moćnika mogu u stvari odlučivati o životima nevinih ljudi. Evo, Framiljenko, vi ste obišli cijeli svijet i vidite ono što smo spominjali, interes, koliko može uništiti života. Da, to je, nažalost, živim u takvom svijetu kakav je. I upravo zbog toga, ja bih rekao, mi kršćani bi trebali biti još odgovorniji. Ne dopustiti sebi život da se zatvorimo u neke svoje mirne kutke, nego doista biti, evo, otvorenih očiju i zauzimati se i za mir i za pravednost i da u svome prostoru doista budemo takvi, da se to dobro, to pošteno, evo, po nama očituje i širi. Sada ćemo zajedno moliti molitvu Oče naš. Oče naš, sveti sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tuum.
et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. I s Duhom Tvojim. Sinome Gospodin blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Pomoći našu imenu Gospodina. Koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Primili smo papin apostolski blagoslov, sad još i do pojedinačne audijencije. A nama je čast, dragi gledatelji, reći da je danas na trgu Svetoga Petra skupina iz Hrvatske. To su, dragi naši beskućnici, okupljeni oko časopisa Ulične svjetiljke. Naime, oni su došli u Rim zahvaliti Bogu za sve milosti primljene u ovih 15 godina i tako obilježiti 15 godina djelovanja. Ovo je jedna lijepa priča rođena u Franjevačkom krilu, ako ste pratili, a vjerujem da jeste, pogotovo vi, dragi naši gledatelji, iz područja Rijeke, kako su nastajale ruže Svetoga Franje, dakle prihvatilište za beskućnike, kako je krenuo časopis Ulične svjetiljke, od kojega se sredstva izdvajaju da bi beskućnici mogli preživjeti i sami se financirati. Zapravo oni su preko noći iznenada ostali na cesti, ali evo, na taj način im se pomaže. Časopis piše o beskućništvu, o njihovim životnim pričama, o dobročiniteljima i o tome koliko su nam oni važni, koliko nas podsjećaju na Krista. Evo, fra Siniša Pusić, jedan je od tih zaštitnih znakova brige za beskućnike i u stvari mu je samo bilo normalno ono iz Franjevačke duše pretvoriti u konkretnu skrb. Čini je to kao vjernik laik, danas to čini kao Franjevac. Fra Miljenko, vi razumijete ovu priču od Franjevačke mladeži, odnosno Franjevačkog svjetovnog reda koji konkretno skrbi za nekoga, da bismo onda došli evo, do jednog ovako prekrasnog jubileja, 15 godina uličnih svjetiljki. Da, evo, to je bogatstvo tog našeg Franjevačkog reda i karizme, da je Sveti Franjo odmah osnovao i taj treći red. To su ti naši posvećeni svjetovnjaci. Tako, evo, baš konkretno, fra Siniša je počeo tu aktivnost u Franjevačkoj mladeži, kasnije prešao u Franjevački svjetovni red, a onda odlučio ući i u prvi red. Ali, evo, ja kažem uvijek, ti naši trećoreci, makar ne vole one to tako, da ne se kaže, nego Franjevački članovi Franjevačkog svjetovnog reda, su ta naša produžena ruka. Oni su u svijetu, oni su na radnim mjestima, oni su u svim porama društva, tako da evo onda oni mogu zajedno s nama učiniti više nego mi sami. Beskućnici su ljudi koje zapravo društvo još uvijek nekako drži na margini. Čini mi se da sad svira baš jedna franjevačka pjesma na trgu Svetog Petra. Ovdje su različiti orkestri, pa je lijepo to pohvala. Da, dolce sentire na talijanskom, lijepo je u mom srcu osjetiti. To smo imali prilike čuti, evo recimo i u Asizu i na različitim susretima, no vratimo se ovome što imamo u brizi za beskućnike, kako je u njima prisutan Krist. Evo, vi, fra Miljenko, dolazite iz provincije koja ima pučku kuhinju sa 450 obroka dnevno za beskućnike. Koliko ste svojim radom ne samo uspjeli nahraniti gladne, nego i u javnosti senzibilizirati ljude da je u tim beskućnicima Isus Krist? Pa evo, to je, ja bih rekao, ta konkretnost naše karizme, da se ne odvojimo od svijeta, da ne uđemo u neku teoriju samo, nego da doista tu karizmu, to svoje poslanje, ukorijenimo, utjelovimo u društvu u kojem živimo. I zato ne želimo da pored nas evo bude netko ko je gladan, ko je siromašan, ko je potreban evo brige i pomoći, da budemo neosjetljivi za njega, nego upravo evo tamo odmah nakon rata i za vrijeme rata, već smo došli i prije na tu ideju, prije smo u manjoj mjeri to pomagali, a sad smo to nekako institucionalizirali, da evo što bolje možemo otvoriti svoju kuću,
za te potrebne. Tako da kod nas, tko god je potreban, ne pitamo nikakve dokumente ili ne preispitujemo zašto, zbog čega, svako je dobro došao. I mislim da je to ono gdje potvrđujemo tu otvorenost prema tom sveopćem bratstvu. Nikoga ne želimo zaboraviti, izostaviti, nego, evo to je Franjo rekao, prepoznati te najpotrebnije gubavce današnjeg vremena, pod navodnicima, dakle najpotrebnije, koji su možda marginalizirani od društva, koje društvo ne primjećuje i ne obazire se na njih, evo da im vratimo to dostojanstvo. Meni je posebno drago što smo unazad par godina uspjeli također njima omogućiti da dođu na ljetovanje u naš samostan u Cresu, gdje su oni osjetili, zaista kaže, ovo je kao u raju. Kad bi ovako bilo, ništa ne tražiš. Imao sam ovo ljeto prilike biti s njima i to doživjeti. Evo, kako je lijepo, imamo recimo Frasinišu, odnosno ulične svjetiljke Ruže Svetoga Franje iz Rijeke sa Trsata. Dakle, jedna Franjevačka zajednica, provincija Svetih Čirila i Metoda. Oni imaju svoj apostolat sada i Franjevački svjetovni red koji to podupire. Vi imate ljetovanje za beskućnike. Koliko je to zapravo ta kap, nešto od čega će ti beskućnici živjeti, vratiti dostojanstvo? Dostojanstvo neće platiti račune, niti ih nahraniti, ali će čovjeku vratiti vrijednost. Da, jer da, to smo razmišljali. Oni kad dođu po hranu, kad dođu na taj obrok, nekako se osjećaju malo onako, evo, njima se nešto daje što možda nisu zaslužili. A ovdje vide da nije samo to, nego oni imaju pravo i na godišnji odmor. I njima se daje ta mogućnost da se osjećaju kao svaki drugi čovjek koji si to može priuštiti. Oni si to možda ne bi nikad mogli priuštiti. Evo, na ovaj način smo im omogućili da doista, evo, se osjećaju građani istog reda kao i svi ostali. I zanimljivo je upravo takav način pomoći i rada s njima. Ide s Isusom Kristom, naime, uz podjelu obroka, uz zajednički ručak, ide i navještaj riječi Božje. Tako je, i to smo isto u zadnjih par godina dosta poboljšali. Jer na početku smo mislili važno je samo čovjeku dati hranu, jest, nahraniti ga. No vidjeli smo da to nije dovoljno. Nego upravo i taj jedan navještaj evanđelja, radosne vijesti, jako važan. I evo tu su naša braća, posebno fra Vilček, vrlo aktivni, koji imaju molitvene susrete s njima. I to je urodilo time da i oni sami zažele biti volonteri, služiti drugima. Kaže, evo, to nikad prije nije bilo, a sada uz tu molitvu i evangelizaciju, evo, događa se ta promjena u razmišljanju i životu. Evo kako se čovjeka zapravo ozdravlja, kako ljubav i dobrota liječi. Rekao bi Maksimilijan Kolbe, samo ljubav stvara. Stvara, je tako je, da. Privodeći kraj ovaj naš susret, još ćemo samo najaviti, dragi gledatelji, da iduće srijede je svetkovina svih svetih. To znači da nema opće audijencije papine kateheze, ali ima molitva Angelusa zajedno s papom i njegova poruka. Samo jedna rečenica mislim da je dovoljna, čisto da bude naša duhovna priprema, fra Miljenko. Svi sveti nisu dan mrtvih, svake godine se vrtimo oko toga, ali nekako nas praksa demantira i mnogi će još uvijek reći idemo za dan mrtvih tamo i tamo. Pa dobro, ja kažem, to je proslava nebeske crkve. A u nebesku crkvu spadaju naši pokojni, jer oni su se preselili s ovog svijeta. Oni koji još nisu možda u potpunom zajedništu s gospodinom, evo za njih se molimo. Pa slaveći i utječući se zagovoru svetih, molimo i za naše pokojne. Tako da evo to onda je povezano jedno s drugim. Ali svi sveti, to je, dakle, svetkovina nebeske i zemaljske crkve, recimo to tako, a dušni dan je spomen vjernih pokojnika. Koji, ako ćemo gledati po vjeri, u stvari nisu mrtvi, oni žive, jel? Nastavlja se taj život. Hvala vam lijepa za ovu našu zajedničku srijedu, za razmatranje Čirila i Metoda uz papinu katehezu i ove duhovne teme, osobito ove franjevačke koje smo podijelili zajedno. Hvala i vama na pozivu i na sudjelovanju. Poštovani gledatelji, a vama hvala što ste bili uz emisiju Papa s nama. Do idućega susreta, doviđenja.